Evanđelje današnje, ma i svako evanđelje koje imamo priliku čuti i meditirati, nas podsjećaju na duboko ljudske stvari. I zbilja je šteta što češće ne uzmemo riječ Božju, ne zaustavimo se nad njom, što ne uzmemo u svom životu i meditiramo, jer tamo se nalaze zrna mudrosti, tamo se nalazi sjeme koje može promijeniti moj život i može mi dati putokaze kako se u tom životu kretati, kako proći u ovom životu. Vidite, i današnje evanđelje možda vas podsjeća na nešto treće, deseto, peto, tko zna. Vjerujem da svaka osoba koja ovdje ima neku svoju viziju ovog današnjeg evanđelja. U životu nam se dogodi u vezi, u braku, u prijateljstvu, u nekakvom odnosu, u sudjelovanju, u zboru, u ministrantima, u grupi, da često idemo naprijed, idemo i živimo i naviknemo se na to. I ne vidimo detalje, ne vidimo lijepe stvari, zaboravimo sve te prekrasne stvari koje je Bog dao i stavio u naš život, a vidimo u biti samo ono što ne valja. I onda životarimo. Ne živimo, nego životarimo. I tek kad se nešto dogodi, kad nam se obitelji nešto dogodi, kad nam se dogodi da se netko razboli, da neko dođe u problem, da dođe u krizu, da dođe u neku životnu tešku situaciju, tad se cijela obitelj mobilizira. Tad svi imamo jedan cilj. Hvala Bogu da je to tako. Hvala Bogu da tako živimo. E onda kad se netko razboli, onda nije problem dida otići obać tri puta u bolnicu, nije mu problem donijeti doručak, ručak i večeru, nije problem stajati uz bolesnika dan i noć. Nisam didu 6 mjeseci vidija, nisam otišao na selo, ali sad kad je u bolnici, ništa nije problem. I opet kažem, Bogu hvala da je to tako. Ali to pokazuje jednu stvar u našim životima. Kad imamo jasan cilj, kad imamo jasan motiv zašto neke stvari radimo, onda nam to nije ni problem. Nije nam problem ništa u životu. Dapače, moram priznat da u životu, vjerujem da i u našim obiteljima toga ima, imamo herojske primjere življenja. U jednoj župi gdje sam ja bio, bila je gospođa koja je 20-25 godina njegovala svog muža. Čovjek je u jednom trenutku upao u situaciju da imao infarkt ili ne znam što. On je bio je svega svjestan, ali ništa nije mogao. Nije mogao govoriti, nije mogao se kretati, on je ležao u onom krevetu i ona ga je hranila svaki dan. Do te mjere da nije mogla nigdje ići, nije mogla ići u crkvu. Od žene koja je išla 2 puta na svetu misu, u jednom trenutku više nije mogla ići u crkvu. I sve, i cijeli svoj život nije mogla do dućana koji je bio ispod zgrade poći. Zašto? Zato što je bila uz svog muža. To 20-25 godina, herojski način življenja. Zašto? Znala je motiv. Znala je zašto to radi. Ljubav ju je pokretala. I onda nam se dogodi da mi u vjeri, u svom vlastitom življenju vjere, nemamo motiva. Dogodi se da idemo cijeli život u crkvu, da se cijeli život trudimo i dogodi se baš ova scena iz današnjeg evanđelja. Vidite, da poništite sada sve što znate o vjeri, da poništite sve što znate o Isusu, i pokušate na jedan način to resetirati, staviti na nulu. I uzmete Markovo evanđelje i počnete ga čitati od nule, vidjeli bi jednu jako zanimljivu priču, jako zanimljiv roman u kojem evanđelist donosi priču o Isusu Kristu koja se vrti i u kojem on želi pokazati da je on Sin Božji. I u biti negdje po sredini, točno u 8. poglavlju, imamo jednu krizu, jedan zanimljiv detalj. Isus, evanđelist kaže, to je Isus Krist, ovaj, onda nam počne govoriti o njegovom javnom djelovanju i onome što je on činio, pokazuje da ima apostole, da čini čudesa, da čini velike stvari. I onda dođe u jednom trenutku evanđelja zamor. Dođe zamor. On isto radi, a ljudi ne reagiraju. To vam je, evo, naš život svakodnevno. Pokušaš animirati, pokušaš nešto napraviti, ljudi se odazovu i jednostavno je sve dobro, ima sa ljudi i krene i onda dođe onaj ključni trenutak gdje ja trebam postati
protagonist nečega. Ja ću doći u crkvu, sjediti u klupi i sve mi je super. I sve mi je super. I doću svake nedjelje na misu. Ali onda, ali ako treba nešto počistiti, ako treba nešto urediti, ako treba neki dio svog vremena dati za jednu svoju zajednicu, za jedan klub u kojem pripadam, gdje trebam postati protagonist nečega, e tu je problem. Isus stalno govori i vidi da njegove riječi ne dolaze do ljudi. U biti je dolazilo u početku, ali više ga ne razumiju. Gledaju ga krivo. Gledaju ga zašto? Zato što imaju neke svoje pretpostavke. Imaju neke svoje ideje kako bi određene stvari trebale funkcionirati. I postaju robovi tih stvari. I mi svi imamo ideju kako određene stvari trebaju funkcionirati. Počevši od moje obitelji, počevši od moga grada, počevši od moje države, svi imamo ideju kako nešto mora funkcionirati, ali kad ja trebam staviti sebe da nešto napravim, e tu imamo velike probleme i tu se povlačimo i živimo u pasivnosti. Zašto? Jer to staviti sebe podrazumijeva žrtvu, podrazumijeva križ. I oni, ovi koji su Isusa slušali, svi ovi ljudi koji su ga slušali, imali su jednu ideju. Imali su ideju o njemu. I neki koji je možda bio malo politički aktivan, bavio se politikom Isusa u vrijeme, mislio je da Isus mora biti onaj koji će ga osloboditi od Rimljana. Oni koji su bili možda malo više duhovnjaci, koji su se bavili duhovnim stvarima, mislili su da Isus treba pročistiti hram, pročistiti velikog svećenika, urediti, napravi red. Oni koji su imali nekakve druge ideje, zamišljali su i sve, i onda Isus pita, tko sam ja? Šta ljudi kažu, tko sam ja? I mi, braćo i sestre, dolazeći danima, mjesecima u ovu crkvu, možemo reći da je Isus malo veći od Ivana Krstitelja, malo veći prorok, dobra osoba, netko tko će mi pomoći, tko će mi saslušati. To su govorili ljudi koji su ga slušali. To su govorili apostoli. Ivan Krstitelj, Ilija, najveći. I onda dođe Petar uz dodir milosti Božje, kaže, ti si Petar, ti si Krist, Mesija, pomazanik Božji. I lijepo on to kaže. I on to zna. Ali onda se dogodi da sljedeću scenu on to sve zaniječe. Dobro, Isuse, ti si Mesija, ti si Krist, ti si Sin Božji, ali kad počneš pričati o nepopularnim stvarima, kad počneš govoriti o stvarima gdje se zahtjeva i traži žrtva, gdje se traži jedna moj da budem protagonist, da sudjelujem u nečemu, nemoj Isuse o tome. Nemoj Isuse, ja ću ti reći o čemu možeš pričati. Nemoj Isuse govoriti ljudima da oni moraju nešto napraviti u svom životu. Nemoj Isuse reći ljudima da ne mogu živjeti površno svoje živote, da ne mogu živjeti u mlakosti svog života. Jer, braće i sestre, mlako živimo. Mlako živimo. Pogledajte pitanja, mora li moje dijete ići na vjeronauk? Pogledajte sada situaciju, ja za 7 dana moram napraviti za neke naše krizmanike koji su ovdje raspored. I onda ja moram napraviti 7 rasporeda da bi zadovoljio 7 različitih klubova u našem gradu koja ta djeca pohađaju. I engleski, i klavir, i sport, i sve. Mlakost je ušla pod nas i razara nas ta mlakost. Mlakost koja je ušla u nas jer nam je sve drugo važno. Jučer sam rekao na vjenčanju, ima li nešto važnije od ljubavi supružnika? Ima. Ljubav u Isusa Krista. Jer ako ja ne volim Isusa Krista, nema ništa od mog braka. Nema ništa od toga. I ono koje je temeljno pitanje u današnjem evanđelju, ko sam ja za tebe? Nemojte govoriti, Isuse, ti si Bog. Nemojte u svojoj osobnoj molitvi govoriti, Isuse, dajem ti sve. A onda poslat mail župniku, mora li moje dite ići na vjeronauk? Nemojte to raditi. Jer Gospodin će vam reći, stani iza mene, Sotono. Svakome od nas
na pitanju u kojem radimo kompromise, će reći stani iza mene sotono. Zašto? Ne zato što si loš jer si sotona, nego zato što si lažljivac. Sotona je lažljivac jer on vara i stavlja lažnu sliku o nama, u nas. Braći i sestre, danas sam spomenuo da slavimo Gospu žalosnu. I ovdje smo stavili križ i stavili smo relikiju Svetog križa, ikonu Majke Božje od milosti da nas posjeti na onih sedam žalosti. Križ, kad vidimo, križ nas ne podsjeća nas uglavnom na bol, trpljenje. I nitko nije normalan da prihvati križ u svom životu, da reče ja želim svojevoljno patiti. Pa Gospodin Isus nije nas stvorio da bi mi trpili, patili. Izbimo iz glave misao da Gospodin mene želi da ja trpim. Pa ja ne vjerujem u Boga koji je me stvorio na svoju sliku, da budem kao on, da bi me kažnjavao, da bi me stavljao da ja trpim. Ja ne vjerujem u takvog Boga. Uzet križ i ići za Isusom, što to znači? To znači da kriterij mog življenja mora biti njegova riječ, mora biti evanđelje, mora biti on, Bog. Dođemo se ispovijedati, govorimo, ne mogu oprostiti, neću, odgovratio sam istom mjerom. Ako naši odgovori na nepravde, na uvrede, ne bude ljubav, ako naši ništa od nas, nije to kršćanstvo. Nije to kršćanstvo. Nije to onaj ideal kojemu idemo. Uzeti svoj križ znači staviti Isusa u središte svog života. Ne trpiti, patiti muke, patnje, boli, nego uzeti evanđelje kao kriterij svakodnevnog mog života. I krenuti za Isusom. U svakom koraku, u svakoj odluci i u svakom danu. To znači uzeti križ i krenuti za Isusom. Uzeti njegovo evanđelje, živjeti po njemu i živjeti autentično svaki naš dan. Amen.